Međutim, mi bundeve obično dajemo u sklopu obogaćivanja životnih prostora. One zapravo predstavljaju jedan drugačiji način prezentacije hrane za životinjama. Životinje, nakon što uoče bundeve, zapravo jedno vrijeme provode u istraživanju, traže hranu. Hrana nije nuđena na uobičajeni način izdjelici. Nekim životinjama će možda bundeve biti poslastica, dok će nekima biti poligon za istraživanje i koristit će im za igru. Nažalost, ove godine zbog cjelokupne ove epidemiološke situacije nismo mogli uključiti posjetitelje u samo događanje da sudjeluju u razbaranju bundeva, već smo to morali odraditi mi unaprijed. Sada ove je godine zbog trenutne epidemiološke situacije malo reduciranog programa, no to ne umanjuje njezin značaj za zoološku. Tako je, godinama radimo bundevijadu, prošle godine smo išli u suradnju sa najpoznatijim bučijadom u Ivanićgradu. Ono što želimo raditi u ovim posebnim okolnostima je upravo to nastaviti projekte, ali naravno onim mjerama u kojima je to dobro i prihvatljivo u skladu sa mjerama. Pa tako i ova bundevijada ne želimo odustati od ničega što smo radili. Naravno nećemo okupljati djecu u onom većem broju da bi se družili, ali opet u zoološki vrt i otvoreni prostor ćete moći doći vidjeti što smo mi pripremili za vas ovaj puta bez onih malih ručica koje su nam pomagale. Ali ne samo bundevijada, nego možete vidjeti već danas da mi već nekoliko dana pripremamo velike aktivnosti i uređujemo zoološki vrt i pripremamo za advent.